Dobar dan, srdečno vas pozdravljam. Kao što je Džabir napomenuo i predstavio me ukratko, ja sam savjetnica ministra uprave. Od ožujka mjeseca ove godine mi je završio mandat. Bila sam 8 godina potpredsjednica Državnog izbornog povjerenstva, koje je od 2007. godine oformljen kao prvo neovisno samostalno državno tijelo koje je provodilo izbore od 2007. u sastavu određenom i po izboru u Hrvatskom saboru. Moja dužnost danas je prezentirati, odnosno dogovorili smo se tako, da ću ja danas prezentirati Zakon o Državnom izbornom povjerenstvu i ukratko vam dati sliku izborne administracije u Republici Hrvatskoj. I potom ću kratko vas izvijestiti o našem zakonu o registru birača kao i osnovnim načelima kojima smo se rukovodili pri izradi toga zakona. Izražavam posebno zadovoljstvo što je Makedonija i Udruga Civil prepoznala hrvatski model izbornog zakonodavstva kao nešto što im je apsolutno prihvatljivo. Stoga nadam se da će vam biti interesantno da vam predstavim naš izborni model. Dole skroz do izborne administracije. Naime, čisto uvodno voljela bi reći da uspostava nezavisne, nepristrane i transparentne izborne administracije je ključan faktor vjerodostojnosti izbornog postupka. Dakle, mislimo da je vjerodostojnost izbornog postupka i supstancijalan faktor u konsolidaciji demokracije. Da tome bude tako, na poslovima provođenja izbora trebaju raditi osobe koje su prvenstveno stručne, znači osobe koje poznaju izborni sustav, moralne i politički neutralne. Kada kažem politički neutralne, to nužno ne znači da takve osobe koje rade u izbornoj administraciji ne smiju biti političke osobe, ali u provođenju izbora izbornog postupka i tijekom provođenja one moraju imati nužnu političku neutralnost kako bi transparentno provodile izborni postupak. Dakle, trebaju postupati po pravilima struke i biti imune na svaki vid političkog utjecaja i djelovanja. Mi koji smo radili na izborima znamo da su izbori jedna velika mašinerija i da bi jedan tako veliki mehanizam uopće mogao dobro funkcionirati, stvari moraju biti isplanirane do najsitnijih detalja. Samo primjerice, u Republici Hrvatskoj na zadnjim parlamentarnim izborima, samo na provođenju izbora, znači imali smo 42.000 ljudi. Dakle, 42.000 osoba je sudjelovalo u neposrednom provođenju izbora. Oni su bili raspoređeni, članovi biračkih odbora, o njima konkretno sada govorim, na 6.873 biračkih mjesta u Republici Hrvatskoj i dodatno 124 biračka mjesta u inozemstvu. Glasovalo je negdje cirka oko 2,5 miliona hrvatskih birača, 2,446 tisuća. Važna uloga izborne administracije je svakako biti stalni servis građana i to je ona percepcija koju smo mi u Hrvatskoj stalno pokušavali građanima nametnuti, tu smo zbog vas. Isto tako je važno da građani ne percipiraju izbornu administraciju kao produženu ruku politike, niti kao produženu politiku aktualnih izbornih sudionika. Dakle, mi smo stalni servis građana, dužni smo biti online, što znači da od trenutka raspisivanja izbora do utvrđivanja konačnih rezultata izbora i proteka rokova za zaštitu izbornog prava, izborna administracija je na apsolutnoj usluzi građana. Uspostavljaju se takozvani, kolokvijalno rečeno, SOS telefoni, odgovaraju se na pisane upute i online i poštom. Postupci se nastoje neformalizirati gdje god je to moguće i postupa se u iznimno kratkim izbornim rokovima.
Također, ono što se ne smije zaboraviti, a to je činjenica i iskustvo i vama i nama to pokazuje, pa bi to htjela ipak napomenuti, da su izbori po svojoj pravnoj prirodi, ali i prirodi općenito, prvoklasno političko pitanje i da kao takvi izbori se nalaze u središtu medijske pozornosti. Zadatak izborne administracije je objektivno izvještavati, a međutim, nažalost, zadatak izborne administracije je ponekad, vrlo često, nažalost, i educirati novinare o izborima, o fazama izbornog postupka, normativnom okviru itd. Što smo mi nastojali u što većoj mjeri raditi, jer bi nam to zapravo olakšavalo život. Također, sudionici izbornog postupka također očekuju od izborne administracije da ih tijekom svih faza izbornog postupka stručno servisira i da im daje odgovore na njihove upite koji su česti i brojni. Rad izborne administracije treba svakako biti prepoznat od strane birača, ako zbog ničega drugoga, onda zbog toga da jačamo, a mislim da nam je to najjača, treba nam biti zadnji cilj, da jačamo, odnosno da stvaramo i jačamo povjerenje građana u izborni postupak. Čisto kratko, a vezano na status Makedonije kao kandidata Europske unije, vezano uz acquis communautaire i implementaciju europskog zakonodavstva u nacionalna zakonodavstva, izborno zakonodavstvo Republike Hrvatske nije imalo u vidu samo one temeljne propise koji su bili na snazi do ulaska Republike Hrvatske u Europsku uniju, nego smo te propise isto tako trebali usklađivati sa europskom pravnom stečevinom. Pri izradi izbornog zakonodavstva svakako se uvažavalo više europski relevantnih dokumenata. Između ostalog, izdvojila bi Međunarodnu konvenciju o građanskim i političkim pravima, Europsku konvenciju o ljudskim pravima sa dopunskim protokolom, Europsku povelju o lokalnoj samoupravi, Konvenciju Vijeća Europe o sudjelovanju stranaca u javnom životu i naravno i iznad svega primjena u svakodnevnoj praksi načela europskog izbornog nasljeđa. Naime, prema jednoj od definicija koje kao dobar pravni okvir zatičemo u kodeksu dobre prakse u izbornim pitanjima, našla sam rečenicu koja kaže da izborni zakoni moraju sadržavati određeni stupanj stabilnosti u cilju zaštite od političkih manipulacija. Pa u kontekstu ove rečenice ja bi dalje predstavila vam naš model izborne administracije. Normativni okvir po kojem djeluju izborna tijela u Republici Hrvatskoj je prvo Zakon o državnom izbornom povjerenstvu Republike Hrvatske, koji je osnovni tekst Hrvatski sabor donio 2006. godine, a isti je noveliran, dakle donešene su izmjene i dopune 2007. godine. Ovaj prvi tekst nikad nije saživio. Dakle, po tom prvom tekstu državno izborno povjerenstvo je trebalo biti in toto profesionalno tijelo. Dakle, na čelu je trebao biti predsjednik i svi članovi trebali su biti stalni zaposlenici Državnog izbornog povjerenstva. Taj model nikad nije saživio je i još uvijek vrijedi ovaj model iz 2007. godine, po kojoj se Državno izborno povjerenstvo sastoji od 9 članova. U zagradi piše 3+6, naime, ova tri člana radi se o predsjedniku Vrhovnog suda koji je po svom položaju i predsjednik Državnog izbornog povjerenstva. Druga dva potpredsjednika Državnog izbornog povjerenstva od ove trojice su suci Vrhovnog suda Republike Hrvatske koji se biraju na općoj sjednici Vrhovnog suda na prijedlog predsjednika. Dakle, oni isto to obavljaju kao stalno, ali ne kao full-time job. Dakle, to je njima posao koji nakon provedenih izbora se u tom obimu završava i vraćaju se na svoje redovne dužnosti. Ovih 6 članova Državnog izbornog povjerenstva obavljaju dužnost članova profesionalno
jednog potpredsjednika i dva člana predlažu većinska politička stranka, odnosno koalicija, drugog potpredsjednika i drugog dva člana predlažu oporbene političke stranke ili koalicija. Pravila koja važe za te članove Državnog izbornog povjerenstva da ne smiju biti članovi političkih stranaka, pri čemu se ne ograničava rok od kada oni to ne mogu biti. Da li je to u zadnjih 5 godina ili neki drugi rok, toga nema. Dakle, načelo je da ne smiju biti članovi političkog stranaka. Što bi ja zapravo iskomentirala, da od dana polaganja prisege članovi Državnog izbornog povjerenstva ne smiju biti članovi političkih stranaka. Članove DIP-a imenuje Hrvatski sabor većinom glasova svih zastupnika i biraju se na mandat od 8 godina. Vezano uz djelokrug rada Državnog izbornog povjerenstva propisan je Zakonom o Državnom izbornom povjerenstvu, ali i drugim izbornim, posebnim izbornim zakonima, jer mi za razliku od Makedonije nemamo jedinstveni izborni kodeks, nego se svaka vrsta izbora propisuje posebnim zakonom. Tako imamo Zakon o izboru zastupnika u Hrvatski sabor, Zakon o izboru predsjednika, Zakon o izboru članova predstavničkih tijela u jedinicama lokalne i područne regionalne samouprave, Zakon o neposrednom izboru općinskih načelnika, gradonačelnika, župana i tako dalje. Ono što je zakonom o DIP-u stavljeno u prioritetnu nadležnost najvišeg izbornog tijela za provođenje izbora je da daje mišljenja za dogradnju i unapređenje izbornog postupka. Sukladno Ustavu Republike Hrvatske, pravo predlagati zakone Hrvatskom saboru ima svaki zastupnik, klubovi zastupnika, vlada i radna tijela Hrvatskog sabora. Državno izborno povjerenstvo kao državno tijelo nema ovlast predlagati zakone i sada i tu je zapravo kroz ovu ovlast davanja mišljenja za dogradnju i unapređenje izbornog postupka tu se zapravo supstituirala ta ovlast. Dakle, mi smo izrađivali mišljenja za dogradnju i unapređenje izbornog zakonodavstva i ta mišljenja dostavljali svim relevantnim političkim čimbenicima u Republici Hrvatskoj, ali i javnosti kroz objavu na web stranicama Državnog izbornog povjerenstva, kao i kroz održavanje adekvatnih radionica, okruglih stolova i tome slično. Ono što Državno izborno povjerenstvo još radi, to je imenuje članove nižih izbornih povjerenstava. Za razliku od Makedonije, naša niža izborna povjerenstva nisu profesionalna tijela, nego su ad hoc tijela koji se imenuju nakon odluke o raspisivanju, odnosno stupanju na snagu odluke o raspisivanju izbora. U mandatu DIP-a je i da provodi edukaciju članova izbornih povjerenstva, da informira građane o provedbi izbora te ostvarenju i zaštiti izbornog prava, da određuje način arhiviranja i objavljivanja materijala o provedenim izborima, odnosno ukoliko provodimo referendum o referendumu, da podnose izvješća nadležnim tijelima o provedbi izbora, da utvrđuje organizaciju stručne službe DIP-a, da podnosi Hrvatskom saboru izvješće o provedenim izborima i to u roku od 60 dana od dana službenih rezultata izbora, te da obavlja i druge poslove propisane posebnim zakonom. Način rada DIP-a propisan je poslovnikom o radu DIP-a. DIP odlučuje na sjednicama, sjednice DIP-a su javne, njih saziva i njima predsjedava predsjednik DIP-a koji u slučaju spriječenosti ili odsutnosti može ovlastiti jednog od potpredsjednika DIP-a. Na sjednicama DIP-a odlučuje se većinom glasova svih članova i DIP ima stručnu službu kojoj je na čelu tajnik Državnog izbornog povjerenstva koji je čelnik tijela u odnosu na stručnu službu. Tajnika Državnog izbornog povjerenstva imenuje Državno izborno povjerenstvo većinom glasova i tajnik ima svoga zamjenika koji se bira po istom postupku, istoj proceduri kao i on sam. Prestanak mandata članova Državnog izbornog povjerenstva propisan je zakonom i razlozi zbog kojih će određenom ili određenim članovima DIP-a prestati mandat su jasno zakonom propisani, što je conditio sine qua non, jer vrlo transparentno mora biti po preporukama Europske komisije propisana procedura razrješenja člana DIP-a.
Ono što je važno za reći da kako članove DIP-a imenuje Hrvatski sabor, tako ih većinom svih glasova i donosi odluku o prestanku mandata određenog ili određenih članova DIP-a. Članu DIP-a mandat će prestati prvenstveno ako to sam zatraži, ako trajno izgubi sposobnost obavljanja svojih dužnosti, ako bude osuđen na kaznu zatvora dužu od 6 mjeseci zbog počinjenja kaznenog djela, ako izgubi koji od uvjeta potrebnih za izbor, ako ne ispunjava svoje dužnosti u skladu sa zakonom i poslovnikom i ako se kandidira na izborima. Dakle, izborni kandidati u skladu sa dobrom praksom ne smiju biti kandidati na izborima, tako je kod vas, tako je kod nas, dakle to je jedno opće uvriježeno izborno načelo. Niža izborna povjerenstva, kako sam uvodno rekla, su ad hoc tijela i biraju se nakon raspisanih izbora. To su izborna povjerenstva izbornih jedinica koji djeluju na parlamentarnim izborima. U nijednim drugim izborima ih više nemamo. Republika Hrvatska je, kao što znate, podijeljena u 12 izbornih jedinica na parlamentarnim izborima. Od 1. do 10. izborne jedinice, to su izborne jedinice koje se nalaze u Republici Hrvatskoj. Imamo negdje kartu, pa čisto da malo to vizualiziramo. 11. izborna jedinica je izborna jedinica koju mi, koju mi kolokvijalno zovemo dijaspora. Dakle, u 11. izbornoj jedinici biraju se zastupnici od strane, u Hrvatski sabor, od strane birača koji nemaju prebivalište u Republici Hrvatskoj. I imamo 12. izbornu jedinicu u kojoj su i kandidati i birači pripadnici nacionalnih manjina. Postupak utvrđivanja mandata u glasove je Dontov postupak. Republika Hrvatska ima proporcionalni ili razmjerni izborni sustav. Ustav Republike Hrvatske kaže da najmanji broj zastupnika u Hrvatskom saboru je 140, a najviše 160. Konkretno sada imamo 151 zastupnika u Hrvatskom saboru, dakle svaka izborna jedinica u Republici Hrvatskoj od 1 do 10 bira po 14 zastupnika. Vezano uz dijasporu, fiksna je kvota, dijaspora bira 3 zastupnika i pripadnici nacionalne manjine, dakle ova 12. izborna jedinica, oni dakle biraju 8 zastupnika u Hrvatski sabor, od kojih 8, 3 ide od strane srpske nacionalne manjine. Dakle, što se tiče izbornih tijela, rekli smo da imamo izborna povjerenstva izbornih jedinica na parlamentarnim izborima, nakon toga imamo županijska izborna povjerenstva, općinska, odnosno gradska izborna povjerenstva, te biračke odbore. Naša izborna administracija, za razliku od makedonske izborne administracije, nije sastavljena isključivo od nestranačkih osoba. Izborna povjerenstva u Republici Hrvatskoj su mješovitog sastava i imaju stalni i prošireni sastav. U stalni sastav ulaze predsjednik, zamjenici i članovi, zavisno, broj vam neću fiksno govoriti, zavisi o vrsti izbora. Predsjednik, njegov zamjenik i 2 ili 4 člana, zavisno o kojim izborima se radi, ne smiju biti članovi niti jedne političke stranke. U prošireni sastav izbornih tijela ulaze određeni broj, ali isti, koji se predlaže iz reda većinske političke stranke ili koalicije političkih stranaka i isti takav broj koji se predlaže od strane oporbenih političkih stranaka, odnosno koalicije. Što se tiče biračkih odbora, u biračkim odborima predsjednik i zamjenik ne smiju biti stranačke osobe, a ostali članovi biračkog odbora su po istom ključu izabrani. Pola od pozicije, pola od opozicije. Naše preporuke su na tragu evropskih preporuka, a to je što se izborne administracije tiče, ako se sjećate, prvo sam rekla da ona mora biti stručna.
O moralu i osobnom integritetu, to je već faza personalna svake osobe za sebe, ali kada preuzimaš javnu dužnost, onda preuzimaš i određene odgovornosti. Biti član Državne izborne komisije, a biti član političke stranke, ne znači da osoba, ako je stručna, moralna, ne bi mogla taj posao obavljati politički neutralno. Dakle, ovaj model koji vi sada imate, on ne mora biti nužno loš, ali u provođenju te osobe trebaju pokazivati da rade isključivo i samo prema pravilima struke. Hrvatski model, prvo Državno izborno povjerenstvo u Republici Hrvatskoj bilo je nestranačko tijelo. Dakle, 8 članova DIP-a su bili nestranački ljudi. Konkretno ja bila sam potpredsjednica Državnog izbornog povjerenstva 8 godina, nikad nisam bila član niti jedne političke stranke. Da li to znači da sam ja bolji stručnjak? Jer kada govorimo o radu Državno izbornom povjerenstvu, odnosno komisiji kako to Makedonija ima, to je operativni rad, to je zanat, to nije šminkeraj. Tako da ti trebaš uskladiti rad ljudi na terenu i tvojih nižih tijela, trebaš provesti edukaciju, trebaš sinhronizirati rad na izbornom postupku tako da on bude jednoobrazan, da ti sva tijela postupaju u određenim istim situacijama ili sličnim na isti način. Da praksa koju inauguriraš kroz svoj mandat i stvaraš, produciraš, da ona bude na zavidnoj razini. Da Ustavni sud Republike Hrvatske kao drugostupanjsko tijelo koje odlučuje povodom žalbe bude na našoj liniji u smislu primjene prava, a ne nikakve političke ideologije. Dakle, govorimo o izbornoj administraciji. Ono drugo što nisam u svojoj prezentaciji i mislim da neću danas stići, ali možemo ovako parcijalno to doticati, to je, a što zapravo evropsko izborno nasljeđe stalno ističe, da je nužno da popisi birača budu točni, otvoreni, stalni, da se vode stalno, ex ofo, jer popis birača nije zbirka koja se stvara ab ovo. To je zbirka koja se konzumira iz 3 zbirke i te 3 zbirke se pretaču u tu jednu koja se zove registar birača iz kojeg se kasnije, barem kod nas, stvara popis birača, iz popisa birača se vuku izvaci iz popisa birača koji dolaze na biračko mjesto. Kada kažemo da birački popisi moraju biti stalni, to znači da se moraju voditi tijekom cijele godine, ažurirati tijekom cijele godine. Kad kažem da birački popisi moraju biti otvoreni, to znači da mi u svakom trenutku možemo doći u nadležni ured koji vodi popis birača i tražiti uvid u moj popis birača. To znači softversko rješenje koje je dužno osigurati država, da ja kada želim provjeriti koliko birača ima na mojoj adresi, da ja ukucam svoju adresu i da vidim da na mojoj adresi Šenojina 14 ima prijavljeno 14 birača, a ne 140. Dakle, zato je iznimno važno da popisi birača budu transparentni, točni i da za njihovu točnost netko odgovara. Posebice je važno da popisi birača i instituti koji omogućavaju različite načine putem kojih građanin može glasovati izvan mjesta svog prebivališta, gdje recimo u mjestu svog boravišta, ili ukoliko će se građanin na izborni dan zateći u nekom drugom mjestu, gradu ili općini u Republici Hrvatskoj, izvan Republike Hrvatske, da mu ne ograničavaš pravo kretanja. Slobodno kretanje birača. Šta to znači? To znači da se država mora pobrinuti da tom biraču omogući glasovanje ma gdje god on bio.
Naravno da određeni ograničavajući faktori postoje, da zakonodavstvo ih može preuzeti, ali da oni moraju biti u razumnoj mjeri zastupljeni. Država ne može nametati se svojim autoritetom na uštrb ostvarivanja jednog od temeljnih ljudskih prava, a to je pravo birati i biti biran.